evo i slike sa hrvatskih granica posljednjih dana. Autobusi prepuni lijepih djevojaka, dok se na cestama može naći registarskih oznaka iz cijele Europe. Svi jure i žure da vlastitim očima vide kako plaža putuje na kontinent. Evo i Grkinje, a tu su i studenti indologije iz Zagreba. Slobodno mjesto uz obalu teško je naći i svi se trude da zauzmu što bolje mjesto. Šah. Ova gospođa ne zna s lopatom, ali zato zna ispisati pšenu. Vrućine su velike i valja se rashladiti. Nešto dalje radovi su i dalje u tijeku. Plaža se utovaruje na vlak, a odatle pravac Motovun. Iako bez podrške državnih institucija, akcija napreduje nevjerojatnom brzinom. Dobrovoljci u osobnim automobilima voze na smjene, ne bili stigli na vrijeme. Umjetnici su odlučili ovjekovječiti ovu akciju pokretnim i statičnim slikama. Iznenada, valovi! Čini se da je sve stalo i preostaje samo čekati. I strepiti. Nježnost je jedina utjeha. Ova zabrinuta djevojčica pogledno po horizontu traži znak ohrabrenja. No pučine i ceste su prazne. Ali gle, evo Jato Galebova, glasnika dobrih vijesti. Vraćaju djevojčici osmijeh na lice. Hrabri tunolovci prkose vremenu, a za njima i ostale barke. A tu je i naša okićena lokomotiva sa svojim vrijednim teretom. Radne akcije ne prestaju i dobrovoljaca je svakim danom sve više. A plaže manje. No hoće li stići? Jer sutra festival završava. Ostaje nam samo da se nadamo.